Malo je poznato kako u našem gradu postoji snowboard klub. Nismo baš snježni grad, pa je to pomalo i neobično, a više će nam reći Goran Stojkić, utemeljitelj i osnivač ovoga snowboard kluba, kojeg pozdravljam na izravnoj telefonskoj vezi. Gorane, dobro ti jutro, hvala za izdvojeno vrijeme i što govoriš za naš radio. Dobro jutro, poštovanje, veliko mi je zadovoljstvo što ste nas odlučili ugostiti u vašoj emisiji. Pa evo, moram ti biti iskren da ja nisam znao da postoji snowboard klub u Mostaru. I malo ljudi mislim da zna, jer nismo mi baš nešto snježni grad. Svi su nam se jednako čudili. I kako je krenula ta priča? 2010. godine kad smo mi krenuli iz čiste želje za bordanjem i za okupljanje ljudi koji će ići zajedno s nama ponajviše. Znači ne to neko profesionalno prenošenje znanja, nego više učenje amatersko od drugih ljudi i spajanje ljudi koji žele da uče bordati. Mi smo to svoje iskustvo koje smo dotad imali, ne baš nešto ogromno, ali smo se trudili, pokušali prenijeti na sve te naše prijatelje i sve one koji su tada došli. Ali kako Gorane trenirati? Je to kada je ljeto ide se na skateboard, a zima na snowboard? Pa ovako, ti početaka je bilo da smo mi imali neke pripremne suhe treninge u dvorani sa tadašnjim klubom Herceg, današnji klub Hercega, tada je bio Hercegovac, Marko Zrimček trener, on mi je baš puno pomogao, ustupio nam je dvoranu i mi smo 2 mjeseca prije imali treninge kružne, ukrug, trčanje, čučnjevi, doslovno neke pripreme koje na snowboardingu, jer kad stanete na snowboarding to je malo, na snowboard to je malo, kako reći, neprirodan položaj, u biti položaj je jednak, ali vaša kretnja nije više ista kao kad ste na primjer na skijama noge možete podigti normalno kao i bez njih. Dok na bordu je to fiksirano i da se jedno tijelo kako se spoji. Da, djeluje mi ovako poprilično zahtjevno kada gledam neke snimke, nešto, dosta je tu adrenalina i nekako mi opasno djeluje, moram tako reći. Pa da se onako spada u ekstremne sportove, da se razumijemo, ali kao i svaki drugi sport, možete sve lagano praktikovati. Ozljede jesu malo, kako reći, velike se brzine postižu. Pa dobro, ali sve od osobe do osobe. Netko ne voli velike brzine. Ja, na primjer, ne volim velike brzine, razumijem. Ja vozim iz gušta, vozim nakon nešto malo trikovi, skokići, neki mali i tako, ništa pretjerano. A Gorane, gdje trenirate, gdje upražnjavate taj sport? Evo ovako, znači mi smo odlučili ove godine se koncentrirati na Kupres u suradnji sa Ski Kraljicom, to je na Stožeru, ne Adria Ski, imaju 2 staze na Kupresu. Gore jedan gospodin nam je puno pomogao, ustupio neki stvari i pogodnosti, onda smo odlučili da tu školu ćemo sprovoditi gore. Međutim, sad trenutno su uvjeti jako loši, baš kao i prošla godina, evo drugi je mjesec, pao je snijeg jednom, što se kaže. Da, mada oni gore imaju one umjetne. Pa imaju, ali vjerujte mi, kad temperatura padne, digne se, su loše temperature, temperatura doseže do 8 stupnjeva gore, znači to je, sve se otopi i onda se navečer sledi, to je led doslovno. I sad nam nisu baš uvjeti pogodni za odlaske, pa evo čekamo i nadamo se novom snijegu s kojim ćemo povesti nove polaze. Goran, uvijek me zanimalo, evo kada postoji snowboard staza neka, to je u redu, pa zna se staza, zna se od kuda polaziš, gdje dolaziš, kakva je staza, ali u bespuću, onaj snowboard, mi je fascinantno, sa planina i tako da. Nas onako ponajviše privlači taj dio gdje uprti se u planinu, popenji se negdje gdje možeš ili tipa ako smo na stazi popenjemo se žicom na vrh i onda negdje tražimo gdje nije utaban snijeg, gdje nije prošao ratrak, gdje nije u suštini staza, bilo to šuma ili neko prostranstvo, ali to nam je najveća čar. Tu je stvarno, kad čovjek nauči do te razine voziti da može se upustiti u takve stvari, dosta je zahtjevno, to je najveći gušt. Tu se ne možeš baš ni ozlijediti jer je duboki snijeg. Možeš ako si kroz šumu, pa ne znam, drveća, treba se paziti oči. Neću probati, vjeruj mi. Valjalo bi da vas odvedemo jednom. Ma to bi bilo idealno i ostao bi gore. Zanima me da li postoje neka natjecanja? Da, natjecanja postoje i dan danas, kao i te 2010. 11. mi smo evo samo napomena našim slušateljima, Goran dok priča s nama kao brižni roditelj čuva sinča, ako sam dobro upamtio.
Jesam. To ovo Tu je, svaka evo ga, čast. svira pop. Samo naprijed. Evo, oprosti, prekinuo sam te. Nema veze. Htio sam reći da postoje, da smo eto 2011. godine čak vodili jednog takmičara, jednoga Marka Đurasovića. On je išao na 3 takmičenja ispred kluba. Bilo je fascinantno da neko takav je pristupio. Taj dečko je došao iz Kanade u Mostar, njegov otac nas je zvao da li se može priključiti s vama. Mi nismo imali pojma ni tko je, ni šta je, ni koliko je njegovo znanje. Kad je on došao, mi smo od njega čak učili. Jer njemu je snijeg svaki dan u Kanadi bio. Da, Kanada. Od kuće do škole je na snowboard išao. A koliko članova broji vaš klub, Goran? Trenutno broji 10 članova koji su onako 5 aktivnih koji to držimo i vodimo i 5 ovako više prijatelja koji podržavaju i nismo se još orijentirali kao čisto primanje članova što planiram ove godine u 10. mjesecu kad bi trebali ako Bog da krenuti suhi treninzi i sve ono kako mi zamišljamo čitavu tu školu sa članovima, ali evo sad smo uspjeli se izorganizirati zbog vremena okupiranosti svih trenutno kolega da organiziramo te vikend kampove. A ono što je u planu je da radimo jednodnevne izlete, da radimo planske izlete po 5 dana, tipa 5 dana škole, gdje može doći firma, može doći škola, može doći sve, ovisi koga zanima. Evo, dijelom se dotakao mog idućeg pitanja, na koji način se može neko, evo, tko nas sada sluša, priključiti vašoj školi? Pa evo, trenutno se svi mogu obratiti putem naše Instagram stranice kas.bonk. U suštini tamo se nalazi i link za prijave za bilo koji od vikenada u narednom periodu, pa tako isto se mogu prijaviti ili nam se javiti da bi željeli biti član, pa za narednu godinu da budu kontaktirani kako bi mogli dalje. Ima li neka dobna granica? Ne, dobne granice nema, ali ono gdje ćemo se mi orijentirati je mlađa dobna skupina, školarci, za početak srednjoškolce, pa ćemo pomalo ulaziti u osnovne škole, sve ćemo postati. To te pitam zato što možemo evo po gradu vidjeti na onim malim skateboardima djecu od 5-6 godina koja već voze, a to meni nekako posjeća na ovaj snowboard. To također moram pomenuti, znači Bonk trenutno nije samo snowboarding klub. Snowboarding klub krenulo se sa snowboarding klubom i tom nekom inicijativom oko snowboardinga, međutim kako se sad pridružili članovi kolega Pavle Šuman, Antonio Ćorić, Mate Rezo, Tim Cvitković, onda se tu uključili još neki drugi sportovi. U suštini sve što mi znanja imamo, a to je iz motocrossa, snowboardinga, skateboardinga i ostalih stvari koje imamo, sada ne nabrajam nedogled, želimo da doprinesemo našem gradu svojim znanjem i da učimo te mlade sve to, da to naše znanje prenosimo u suštini. Da. Ima li dama u sportu tom? Znam da i na svjetskoj razini ima ih u vašem klubu. Rekao bih čak da ima ih više nego muškaraca. Da ih više interesuje sve to nego muškarce. Nekako su danas isto kao da su žene preuzele muške uloge. Eto da se tako izrazi. A to je... Pa u svemu. Danas u grad dođete, žensko napada muško, nije više muško žensko. A to je tako u zadnje vrijeme i stalo, ba emancipirane. To imaju i svoj dan, jedan, drugi, žena. I jako su sposobne, evo sve djevojaka koje su došle, to je, baš su sposobne, ne znam kako da kažem. Znači. Tako, vrijedi ih pohvaliti da ne bi dobio po glavi. Ono što bi istaknuo je, kolega Pavle preuzeo ulogu unazad 5 godina, on se baš bakće oko toga podosta, puno više nego ja. Oko čega se bakće, Pavle? Oko snowboardinga ili oko žena? Oko kluba. A spominjali ste skejtere po gradu koje viđate, to je njegovih ruku djelo. On, znači, je aktivan jako u skateboardingu i na raspolaganju je svima, tako da nam se svi mogu javiti i po pitanju toga sporta. Gorane, zanima me, evo, ako nam padne taj snijeg koji mi uvijek priželjkujemo, pa nam dođe kao onaj 2012. ne znamo kako se zovemo, ali evo... Koji usta u Božije usta. A nemoj, to je opasno. Ako bi pao snijeg, kakav, da li ste ikada to već radili ili imate u planu da u Mostaru
prikažete u gradu baš, da prikažete svoje vještine. Sad ne znam gdje bi se to moglo raditi, ali možda Ovako, ja sam imao jedne godine, 2011. godine priliku u Zagrebu sudjelovati na jednom takmičenju koje je bilo baš u sred grada. Oni također nisu imali uvjete snježne, nego su donosili snijeg sa Sljemena, odakle su ga donosili, i tu su napravili ispred arene Zagreb, napravili su jedan spust sa nekim elementima za skočiti, za slajdati i tako. I ako bi uvjeti dopustili nekad, veliko zadovoljstvo bi nam bilo, jer mi te 2012. godine smo iskoristili moment, pa ako znate sklonište koje se nalazi... Da, ispod Mostarke. Ne ispod Mostarke, nego sklonište gore u Bijelom naselju, Dubrovačka, gore malo naviše. Pa one stepenice i to, sve smo mi to iskoristili kao spust, pa tamo napravili skakaonu, doskok i tu smo improvizirali. Ali postoji puno lokacija u gradu koje bi se mogle potencijalno iskoristiti kad bi uvjeti postojali. Da, to... A ovako bez uvjeta puno je troškova. Da, mislim da grad Mostar... Snijeg, mislim sad evo je temperatura dobra da se ne bi topio snijeg taj koji se donese, ali to nema snijeg. A grad Mostar, mislim na grad kao upravnu cjelinu, ima dosta razumijevanja i otvoren je za mnoge projekte, znaš za onaj Mostar projekti koji pokreću. Mislim da bi se našlo... U suradnji na par stvari drugih, nevezano pa bi bilo prekrasno za advent, po uzoru na klizalište nešto raditi tako. Pa da bi dobro bilo, ali stvarno uvjeti su pre loše trenutno i temperatura. Evo sad tek malo temperature imamo niže, padina nikakvih, to je baš teško i ne bi se upuštali sigurno dok ne bi osjetili baš mogućnost. Jer mi nemamo uvjeta za te suhe treninge. Ono što sam ja spominjao vezano u sali suhe treninge koje smo radili, pripreme i ostalo, to malo izgledalo bolje kad bi imali neke trampoline, da ljudi mogu vježbati okret, neke sprave koje su pogodne, baš za snowboarding. Ništa, Gorane, nadam se evo da ćete dobiti uvjete i ja volim snijeg, ne kao onaj iz 2012. već normalan neki snijeg, da napada 20-30 cm pa da možemo uživati u njemu, a nemamo baš često priliku vidjeti bijeli grad. Tebi i tvojoj ekipi želim puno uspjeha i u nastavku. Hvala. Rekao bi samo jedno za kraj, samo recite. Da je nebitno, evo i naša škola i bilo koja druga škola, bitno je ljudima da se okupljaju oko istih stvari. Bilo koja, da je to samo da se okupljaju, da zajedno rade, jer ta zajednica koju stvaraju, ona je ta koja doprinosi usponima, nije kao jedinka bilo ko. Svaka čast, ispravno razmišljanje i podržavam to. Gorane, hvala ti najljepša za izdvojeno vrijeme, čuvaj sina i čujemo se. Svako dobro i ugodan ostatak dana. Svako dobro. Bio je to Goran Stojkić iz Snowboard kluba. A pričali smo o sportu koji, evo, taj klub postoji u našem gradu već nekih 15 godina, a relativno se ne zna za njega. No, nastojat ćemo u našim idućim prilozima približiti djelovanje, rad i smisao ovoga kluba.